Božić je jedno bajkovito vrijeme i ljudi često u to vrijeme vole čitati isto tako knjige koje su bajkovite ili fantasy. Pa ću vam ja preporučiti jedan tako bajkoviti serijal, to jest fantasy serijal koji se zove Demonski ciklus, a napisao ga je američki autor Peter C. Brett. Ukratko radi se o tome da zalaskom sunca iz zemljine utrobe izlaze demoni. I ljudi ih se boje i bježe od njih jer ih ne mogu savladati, imaju samo neke simbole pomoću kojih se brane, ali ih ne mogu napadati. I pratimo Arlena, to je jedan dječak koji je doživio da mu roditelji pogibaju pred njegovim očima od ruke demona i on se zakljao da će on pronaći simbole koji mogu ubiti te demone. I tu kreće priča. Cijeli ciklus je napisan i postoji izdan u svijetu, ali kod nas tek se rade prijevodi. Imamo 2 knjige, ovo je prva Oslikani čovjek, a druga se zove Pusinsko koplje. Treći dio očekujemo svaki čas da izađe, a ni druge nećemo puno čekati jer kao što sam rekao već su napisane. Priča je izuzetno živopisna, šarena, vrlo napeta i ima sve ono što jedan dobar fantasy serijal treba imati, pa stoga svako ko voli, a još nije čitao Demonski ciklus, evo najtoplija preporuka u ove božićne dane. Hvaljen Isus! Čestita vam Badnja večer, Adam i Eva, i vi živi i zdravi bili. Ovim riječima započinjao je tradicijski običaj unošenja slame u kuću na Badnjak u istočnoj Hrvatskoj. Ovaj običaj samo je maleni segment u bogatoj niski predivnih hrvatskih narodnih običaja u došašću i božićnom vremenu do Sveta Tri kralja, a koje je objedinila Dunja Rikman-Augustin u svojoj knjizi o Božiću, Božić i božićni običaj u hrvatskoj narodnoj kulturi. U ovoj knjizi možete saznati brojne etnološke podatke o dobu godine u kojem se upravo nalazimo, predstavljene na jednostavan i komunikativan način. Ovdje je usustavljeno etnološko znanje o božićnim običajima u svim dijelovima Hrvatske, uključujući i Dalmaciju. Susrećemo se tako sa Svetim Nikolom i Svetom Lucom, božićnim žitom i malim Isusom koji su dio naše suvremenice. No knjiga je bogata i zaboravljenim običajima koji su bili poznati našim djedovima i bakama, od panja badnjaka i žitne slame do običaja za Sveta Tri kralja. A ako želite, možete sa svojim obitelji i zapjevati hrvatske pučke božićne pjesme koje je ovdje naveo jedan od naših najvećih etnomuzikologa, dr. Jerko Bezić. Umjesto Jingle Bellsa, zapjevajte u sve vrijeme godišća. Nek vam bude sve čestito, rodilo vam uvijek žito. Moja preporuka za nadolazeće zimske blagdane je knjiga Čovjek koji je slikao bademova drvca autora Johannesa Marija Simela, koji nam u ovom kratkom romanu donosi ljubavnu priču između slikara Piera Mondragona, koji zarobljava mnoga ženska srca, pa tako i srce Roberte Collins. Iako se čini kao klasična ljubavna priča, autor vještim pripovjedanjem donosi sasvim neočekivani kraj, kojim će vam ove blagdane učiniti toplijim i ugodnijim. Kako je ovo zimsko blagdansko vrijeme kao stvoreno za čitanje, moja preporuka bila bi knjiga portugalske autorice Marte Batalla Nevidljivi život Eurídice Gusmão. To je jedna divna priča o životu inteligentne i maštovite Eurídice koja se događa u Rio de Janeiro 1940. godina. Možete se upustiti uz ovo lako i čitljivo štivo i uživati u zanimljivim i nezaboravnim likovima. Samo veliki pisci od svakidašnjeg trenutaka uspijevaju stvoriti veličanstvene priče. Jedna od takvih autorica je hrvatska spisateljica Korana Serdarević koja u svojoj zbirci priča Gušterov rep pripovijeda kako zapravo u svakome od nas se kriju određene emocije, strahovi i ljubavi. Stoga je to moja preporuka za ovo blagdansko vrijeme.